Bilo da vam treba salata, kupus, mrkva i razno drugo povrće ili pak voće, bilo da želite ukrasiti dom cvijećem ili pak kupiti domaći čaj ili med, Zadarska tržnica pravi odabir. Posjetite Zadarsku tržnicu i uvjerite se u raznovrsnu ponudu, a ukoliko ste ljubitelji šparoga, sad je njihovo vrijeme. Doduše cijena nije za svačiji džep, pa se za jednu vezicu treba izdvojiti i 5 eura. Od sezonskog povrća još uvijek ima poriluka, mladog luka, salata, kupusa i ostalog zelenila.